Jedan od najvećih infrastrukturnih projekata u Osječko-baranjskoj županiji, svečano otvoren početkom godine, uskoro će konačno ispuniti svoju svrhu. Jučer je otvoren novi javni poziv proizvođačima, kojega je danas javnosti najavio župan Ivan Anušić. Poziv svima, naravno, koji su u voću, ljudi koji su voćari, ljudi koji su porotlari, koji imaju proizvod koji trebaju na kraju krajeva i skladištiti u hladnjačama i sve ono dalje što će regionalni distribucijski centar činiti za njih je otvoren i naravno ovim putem i ovim medijskim naravno tiskovnom konferencijom koju smo danas održali pozivamo ih sve da se na taj natječaj naravno i jave. Nakon objave prvog javnog poziva u mjesecu svibnju koji je bio namijenjen za proizvođačke organizacije kao korisnik ove infrastrukture, sa jučerašnjim danom objavili smo i poziv namijenjen ostalim poljoprivrednim proizvođačima voća i povrća u statusu OPG-a, trgovačkih društava, obrta, zadruga i slično. Bitno je napomenuti da će poziv biti otvoren do popunjenosti kapaciteta. Sami tekst javnog poziva objavljen je na stranicama Osječko-baranjske županije, na internet stranici regionalnog distribucijskog centra i u javnim glasilima. Cijena skladištenja je 10 centi po kilogramu, a 3078 tona trenutačni je kapacitet skladišta. Niko sretnije od nas da popunjenost bude u 100%, jer to će nam biti odmah signal da krenemo na drugu i treću fazu, jer desno od mene je još 5 hektara našeg zemljišta i kao što znate, ovo nije kraj. Ovo je samo prva faza. Osječki regionalni distribucijski centar za voće i povrće prvi je takav u državi i o njegovom potencijalnom uspjehu koji se ulaže velike nade ovisit će budućnost takvih projekata u cijeloj Hrvatskoj.